Slavni Bane, bili su te fizički oborili, ali ne i pokorili duh hrvatskog naroda. Ustao si, tu si i ostaćeš s nama. Dok bude našega bijeloga Zagreba i lijepe naše. Kao simbol duhovnog jedinstva domovinske i iseljene Hrvatske, samobitnosti i nepokornosti, snage i hrabrosti hrvatskog naroda. Živjela sloboda i demokracija, živjela suradnja i mir među narodima. Neka bude vječna sveta nam Hrvatska.